bio sam skeptik kada su to kolege iz dio kolega iz mog ureda branile i zajedno sa ljudima iz Zagreba, zajedno sa ljudima iz Zagreb Parkinga. Taj eksperiment od godinu dana je, nije uspio i moja inicijativa je da se uvede dnevna karta od 10 kuna i budite sigurni da će za mjesec dana taj parking biti pun. Imao sam tada otpora, nisam htio ići i donositi zadnju riječ, lomiti preko koljena. Izgubili su dosta sredstava, ali nešto su naučili. Moj prijedlog je da se uvede dnevna karta od 10 kuna i da svi ljudi koji dođu na Paromni, a ne žele ići u grad, parkiraju svoj automobil i mogu provesti i kupiti šta hoće i obaviti svoj posao u gradu za 10 kuna. Za mjesec dana će taj parking imati 500 automobila. To sam predlagao, nažalost sam ostao u manjini, nisam htio lomiti preko koljena, a evo sada je došlo ipak da sam bio u pravu.